Hi, ovo će ti se svidjeti. 7 zagonetki koje će testirati tvoju moždanu snagu. Naš mozak je misteriozna stvar. Znamo više o zvijezdama nego o stvarima unutar naših glava. Ali ono što znamo o mozgu je da postaje manje oštar i produktivan s godinama. Želiš li testirati svoju moždanu snagu i izračunati njezinu približnu dob? Gledaj ovaj video do kraja da saznaš rezultate. Imaš maksimalno 20 sekundi za svaki zadatak, ali pokušaj odgovoriti što brže možeš. Odbrojavanje, evo testa broj 7. Pogledaj pažljivo ove dvije fotografije. Koja je greška koju imaju zajedničku? Ako još uvijek ne možeš shvatiti, okrenimo fotografije naopako. Izgleda grozno, zar ne? Oči i usne obje žene su naopako. Ali tvoj mozak to odmah ne prepoznaje. Stvar je u tome da mozak nije naviknut vidjeti oči i usne u toj poziciji. Postoji još jedan zanimljiv eksperiment. Neki ljudi mogu okrenuti svoje jezike naopako. Kao ovo. Lajkaj ako si jedan od njih. Ako možeš, učini to i dodirni lijevu stranu svog jezika. Osjetit ćeš dodir s suprotne strane, jer evolucija nikada nije naučila mozak čitati osjete na jeziku u toj poziciji. To je čudno. Test broj 6. Koliko rupa ima ova majica? Pitanje ne specificira koje rupe točno, pa je točan odgovor 8. To su ovratnik, 2 rukava, dno majice i 4 rupe u sredini. 2 sprijeda i 2 straga, jer vidimo pozadinu kroz njih. Test broj 5. Kako bi nazvao ovo stablo? Napiši imena koja su ti pala na pamet u komentarima ispod. Ali pravi izazov je bio primijetiti kamufliranog pticu na stablu. Ako jesi, bravo! Test broj 4. Možeš li ovo riješiti u 5 sekundi? Daću ti 20 sekundi, ali pokušaj riješiti što brže možeš. Greška nije u brojevima ili njihovim bojama. Greška je što se riječ spot pojavljuje 2 puta. Tvoj mozak ti ne pokazuje uvijek stvarnost. Često pokazuje ono na što je naviknut. Postoji mnogo kratkih tekstova na internetu koji imaju ponavljajuće riječi koje većina ljudi ne primijeti dok ne završe tekst i pročitaju opis. Ako imaš loše oči, možda si primijetio da stvari, najčešće riječi, koje nisi mogao vidjeti iz daljine postaju jasnije kada ti netko kaže što je napisano. Nije da su tvoje oči postale bolje. Tvoj mozak dovršava sliku. Test broj 3. Vidiš li skriveno dijete? Ako pratiš tanke grane stabla, vidjet ćeš obris djeteta u fetalnom položaju. Noge i prsti su na desnoj strani slike, ruke su u sredini, a glava je na lijevoj strani.
Test broj 2. Koja je linija duža? Naravno, linija A je duža. Tako je očito, zar ne? Pa, ne za svakoga, ili bolje rečeno, ne uvijek. Postojalo je istraživanje o konformizmu koje je izgledalo ovako. 5 ljudi je upitano koja od dvije linije je duža. Odgovor je uvijek bio jednostavan, ali 4 od testiranih ljudi zamoljeno je da lažu. Tako da je tehnički postojala samo jedna prava osoba za testiranje. Ljudi su lagali vrlo uvjerljivo, tako da subjekt nije htio odstupati i dao je pogrešan odgovor. Isti fenomen može se ilustrirati s vicevima. Ako si u grupi ljudi i netko ispriča vic koji svi smatraju smiješnim, smijaćeš se i ti, čak i ako ga ne shvaćaš ili ti nije smiješan. Pa, možda ne ti, ali otprilike 75% ljudi to radi. Test broj 1. Možeš li pronaći Mikea Azovskog? Evo ga. Zelen, ali ipak vrlo različit. Sada, razgovarajmo o tvojim rezultatima. Ako ti je trebalo više od 20 sekundi za odgovor na svako pitanje, ili nisi uspio riješiti sve zadatke, to znači da imaš mozak zrele osobe. Teško ti je natjerati um da vidi izvan očitog i ne možeš se lako nositi s promjenama. Ako ti je trebalo manje od 20 sekundi, tvoj mozak je prilično mlad i možeš pristupiti zadacima iz različitih uglova. Ako si svaki odgovor točno odgovorio za manje od 5 sekundi, tvoj mozak je vrlo mlad i fleksibilan. Možeš odmah uočiti najitnije detalje i lako se prilagoditi novim situacijama. Što se tiče nas sa zrelim mozgovima, ne brini. Kako kažu, mlad si samo jednom, ali možeš biti nezreo zauvijek. Koji je tvoj rezultat? Reci nam u komentarima ispod. Lajkaj ovaj video i podijeli ga s prijateljima da usporediš rezultate, i vidimo se sljedeći put.